Što znači osjet naprema percepciji? Dakle, malo prije smo rekli koja je razlika, a sad možemo na primjeru ove jabuke i to demonstrirati. Evo, uzimam jabuku u ruke, promatram tu jabuku, vidim da je ona okrugla, crvene, malo žute, zelene boje, da joj je površina glatka, da prilično dobro miriše. I sad pretpostavite da je zagrizem, to neću sad učiniti, a vjerojatno je sočna, po mirisu bi se to dalo zaključiti, i slatka. Naravno, svi ti osjeti zajedno čine moju i vašu percepciju jabuke. Prema tome, osjeti su doživljaji izazvani neposrednim djelovanjem podražaja na osjetne organe. Mi vidimo, dodirujemo, kušamo, njušimo, a percepcija je aktivan proces organiziranja, integriranja i interpretiranja tih osjetnih informacija.